So what we look for here are trails like this one. Tražimo staze kao što je ova, koju često koriste nutrije. Zadnjih 7 godina Mario Jussi radi u močvarama zaljeva Chesapeake na istrebljenju jedne od najgorih štetočina, životinje zvane nutrija. S partnerom Mike Woolsordom postavio je tisuće klopki kao što je ova. Evo, ovo je jedna od tipičnih klopki koje koristimo, kaže. Tijekom prošlog desetljeća oko 15.000 nutrija je istrijebljeno na više od 60.000 hektara zemlje, no znanstvenici tvrde da će i u sljedećim desetljećima morati istrijebljivati ove životinje. Biolog Steve Kendrot je na čelu ovog programa Američkog odjela za zemljoradnju. This is an eradication project, so we're not trying to catch these animals alive. Ovo je program istrebljenja. Mi ne pokušavamo uhvatiti ove životinje žive i negdje ih premjestiti, jer nažalost nemamo gdje s njima. Ovo je Nacionalni centar za divlje životinje Blackwater, gdje je nutrija prvi put predstavljena Sjedinjenim Državama. Donijeta je iz Južne Amerike 1930-ih, kada je tu bila farma krzna. Nutrija je glodavac koji može težiti i do 14 kila. Žive većinom u močvarama gdje kopaju rupe i jedu korijenje biljaka. Vrlo brzo se razmnožavaju i nemaju prirodnog neprijatelja u regiji koji ih ugrožavaju. Dan Murphy nadgleda projekt Nutrija u vladinoj službi za prirodno okruženje. On tvrdi da se nutrija raširila toliko da je postala prijetnja uništenju močvara. This area behind me was basically hundreds of acres of emergent. Ovo područje iza mene je prije bilo močvarno i prostiralo se na stotine akri. Sada zbog utjecaja nutrije močvare su nestale i imamo samo otvorenu vodu. Nutrija je uništila svu vegetaciju, a osjetljivo močvarno tlo je saprano. Murphy dodaje da su podizanje razine mora, klimatske promjene i nutrija krivi za nestajanje više od 20.000 hektara močvara u regiji. Močvare su ekosistemi izuzetno važni za ribe i ptice, kao što je ovaj crni kos crvenog krila. Veliki dio područja na koje se proširila voda nekad je bilo drvetom bogato područje. Ova stabla se sada jedva drže otkako je močvara nestala. Njihovo korijenje je izloženo slanoj vodi. Močvare štite obalnu liniju od oluja i erozije, a njihovo uništenje uzrokuje domino efekt štete. Kako navodi Leopoldo Miranda iz Ureda službe za prirodno okruženje zaljeva Chesapeake, nutrija se iz regije Chesapeake proširila u 16 saveznih država. Štete su oko 200 miliona dolara, a sada trošimo oko 1,5 miliona godišnje na istrebljenje ove životinjske vrste. Ali slučaj s nutrijom nije jedini. Skoro 50.000 životinjskih i biljnih štetočina su pronađene u Sjedinjenim Državama. Nedavno istraživanje pokazuje gubitke od 120 milijardi godišnje. Ove vrste dolaze u Ameriku sa svih strana svijeta, legalno kao egzotični kućni ljubimci ili ilegalno kao dio lanca globalne trgovine. Tijekom prošlog kongresnog zasjedanja u Americi, senator s Floride Bill Nelson održao je strastveni govor o burmanskom pitonu, koji je legalno donesen kao kućni ljubimac u Ameriku i potom pušten u divljinu. These snakes have proliferated to the tune of 150,000 in the Florida Everglades National Park. Ta zmija je uništila sklad 150.000 divljih vrsta nacionalnog parka Everglades, kazao je on. U zadnjih 10 godina burmanski piton, koji može narasti više od 5 metara, je napao brojne ljude, usmrtivši sedmero. Senator Nelson je pozvao Senat na promjenu legislature kako bi se kontrolirale ove štetočine koje nemaju prirodnog neprijatelja na ovim prostorima. Ova zmija koja dolazi iz Burme jedino se zna da voli vlagu, vlažnu klimu. Znači, to ne znači da će ta zmija ostati samo u Floridi. Ako se nastavi proliferirati u zemlji, proširit će se po cijelom jugu Sjedinjenih Država, kaže senator Nelson. Stručnjaci na kongresnom zasjedanju su se složili da je rast nekih uvezenih vrsta prešao granicu i da trebaju istrebljivanje. I dok kongres raspravlja o novom zakonu, a vladine agencije pokušavaju iskorijeniti ove štetočine, domorodačke vrste, kao što je ovaj bjeloglavi orao, pokušavaju opstati uz svoja posljednja staništa.